Budnica uz trombonjere. Pa sveta misa i ispraćaj barjaktara. I ove godine najljepši dan u godini za Dubrovčane. Onaj ki dohodi nam i jednom na godište i u kojem puk dubrovački slavi svoga parca, je stigao. Sve njegove sastavnice su održane, sveta misa na otvorenome, ali pod maskama, uz ograničen broj sudionika. Ovogodišnja festa posebno je emotivna za apostolskog upravitelja naše biskupije, Matu Uzinića. Iako nam se putovi razdvajaju, vodi nas ista ljubav, ljubav pisano velikim slovom. I zato krenimo danas iznova. Krenimo usprkos okolnostima s novim i većim žarom. Krenimo s našim gospodinom i učiteljem i za našim gospodinom i učiteljem. A središnja procesija ove godine uz manje puka, ali ipak neki nisu odoljeli. Na festu se, kažu, treba spustiti u grad. Kažu da svaki grad ima svog sveca, da Sveti Vlaho ima svoj grad i to je velika istina. Nije nas onoliko koliko prošli godina, ali veseli me vidjeti najviše mlade čeljadi i to je pokazatelj da Sveti Vlaho živi u ovom gradu za vas. Pa znate kako kažu, ovo je dan koji nam dohodi jedan put na godinu, što znači da je to za Dubrovčane jedan od, eto, nama tradicija i sve jedan od najvažnijih dana u godini. Mislim, svi su ljudi uspjeli, svi su se držali toga i pridržavali tih mjera i mislim da su i ove godine ostvarili takav prizor i tu nekakvu atmosferu kakva je bila i prošle godine. I evo mogu reći da sam sretan da je održana ova misa i ova procesija i hvala Bogu očekujem da će se do godine vratiti u onom starom obliču. Procesija i u ovogodišnjim uvjetima prekrasna, puna mladosti i puna poštovanja prema Svetom Vlahu. Posebna čast ove godine pripala je Korčulanima, točnije tamošnjem društvu Sveta Cecilija, čiji su pripadnici pod baldahinom nosili pelenicu. Evo velika nam čast biti ovdje prisutni. Ovo je nama prilika isto, ali mi smo ove godine, s obzirom na koronu, isto nismo nigdje ni putovali, ovo nije neki daleki put, mi inače putujemo puno dalje. Ali evo, drago nam je da smo se malo makli, da smo malo došli u Dubrovnik, evo da možemo predstaviti. A ono što našu festu čini prekrasnom, velikom, svakako je tradicija i ljubav koja se prenosi s koljena na koljeno. Pokazuje to i obitelj Srijemci i župe Dubrovačke. Mi smo, predstavljamo barjak prestoga trosa iz Petrača, a pripadamo matici Marije Mandaljene iz Mandaljene. Super, koliko je važno, evo ću uvjet, vidimo, svi ste u tradicionalnoj župskoj noši. Naravno da je važno, predstavljamo našu župu Dubrovačku i ovo je prekrasno na ovakav dan da slavimo Svetoga Vlaha i da smo prisutni tu i da možemo prisutovati. Jako lijep osjećaj i stvarno velika mi je čast biti u ovako malom broju ljudi koji može nazočiti festi. Već godinama festu uveličava i obitelj Klajić i ovogodišnji blagdan našeg parca uveličali su dolaskom iz Konavala. Zaista je potrebno s posebnom pažnjom čuvati tradicionalnu konavosku nošnju, inače čuvamo u staroj škrinji, starom baulu iz 18. stoljeća daleko od svjetlosti, ali onda je potrebno tijekom godine i prozračivati i čuvati, a za djecu onda svake godine prilagođavamo i dužinu, znate kako djeca brzo rastu, ali ima i dijelova nošnje koji se mogu prenijeti na veće brojeve nošnje i evo. Uspijevamo s velikim trudom i ljubavlju prema nošnji. Evo, zahvaljujući ženi, robi i pripremi, uspjeli smo, lijepo je vrijeme pa ćemo moći imati sve uvjete koje treba i nadamo se da će sljedeća godina biti opet onakva stara kakva smo navikli. Nekako mi je ovo postalo nekakva tradicija i nema pitanja ideš, jednostavno uvijek idem i to je tako uvijek. Posebna je čast biti na festi, izviti svoj barjak, predstavljati svoju župu, kaže i Tonči. Težak osjećaj, nema puka, ali isto je radost i veselje jer je lijep dan i ljudi mogu koliko toliko osjećati toplotu Svetoga Vlaha. A u ljepoti današnje feste na Stradunu je uživala i glazbena diva Tereza Kesovija. Kaže, nije mogla odoljeti, na Stradun je morala doći.
Iako sam nostalgično vesela, jer moj papa je nosio onaj prvi barjak, izvio ga je ovako pa ovako. I to je onda, znaš, da ja sad gledam to drugim, malo su mi suzne oči, ali sam ponosna jer grad je ljepši ne može biti. Poseban je naš Sveti Vlaho, naš Barac. Teška je bila godina za nama, neizvjesna je ova pred nama. Ali na svoj dan i na dan svoga grada, Sveti Vlaho ipak nam je podario ono najvažnije, ljubav i toliko potrebni mir, pa barem danas.